danas u Sisačkoj panorami. Sisak obilježio 75. obljetnicu pobjede nad fašizmom. 11. svibnja otvara se ugostiteljski objekt na kupalištu Zibel. Darujte krv, spasite život, još sutra na akciji Sisačkog Crvenog križa. U tijeku obnova rodne kuće Slave Štrigla. Evo, skromno, ali prije svega sa ponosom, Sišćanke i Sišćani danas obilježavaju Dan pobjede nad fašizmom. 5. svibanj, dakle, ove godine i lijepa okrugla obljetnica 75 godina od kad su Sišćani potjerali iz grada Siska i fašiste i njihove kvislinške pomoćnike. Sisak ima povijest sa antifašizmom, ima povijest sa prvim partizanskim odredom, na šta smo izričito ponosni i što obilježavamo i 22. lipnja. Sa ponosom obilježavamo i ovaj dan, s obzirom da su brojni Sišćani i sudjelovali i njihovi roditelji, dakle, u cijeli narodno-oslobodilačkoj borbi i akcijama koje su od 41. dovele do konačne pobjede 45. godine. Iza toga su svi zajedno izgradili Sisak kakav danas poznajemo kroz brojne i radne akcije, ali i brojnu gradnju. Iza ovog obilježavanja, dakle, na spomeniku koji se nalazi u parku Franje Tuđmana, koji, dakle, simbolizira pobjedu, slobodu i sve ono što je taj događaj značio za Sisak i okolni kraj, posjetit ćemo i lokaciju parka Dijane Budisavljević, dakle, i staviti vijenac na spomen obilježje djeci ubijenoj u ustaškom logoru koji je djelovao na području grada Siska, i naravno posjetit ćemo i grob osobe koja je vodila prvi partizanski odred, dakle, Vlada Janića Capa. Sjećanja su još uvijek svježa, mogu reći da su i rane još uvijek svježe, i zato je izuzetno važno da se svi uključimo u obilježavanje, da se svi prisjećamo toga sa ponosom, dakle, nešto što Hrvati možda nekada i stidljivo obilježavaju i prisjećaju se je u europskim razmjerima, u europskim zemljama nešto što se obilježava sa puno većom pompom, puno većim slavljem. Kažem, zbog same situacije u kojoj se sada nalazimo vezano za pandemiju koronavirusa, obilježavamo skromno, ali važno je da obilježavamo, važno je da se sjećamo i nadamo se da će do 22. lipnja popustiti mjere na način da možemo dostojno obilježiti i Međunarodni dan antifašizma i sa ponosom i sa velikom zahvalnošću i radošću se prisjetiti svih boraca prvog Sisačkog partizanskog odreda. Danas imamo radosnu vijest, najradosniju meni ove godine. Gradsko kupalište Zibel se otvara u ponedjeljak 11. svibnja u 10 sati. Pozivam građane Siska da dođu k nama, da se druže s nama i da uživaju na svom kupalištu. Radosna sam zbog novih mjera koje je Civilni stožer Republike Hrvatske donio i dozvolio kafićima, ugostiteljskim objektima i svima nama koji živimo od toga otvoriti sezonu, konačno otvoriti sezonu sa dobrim rezultatima koje su postigli svi u civilnom stožeru, a naravno zahvaljujući nama koji smo se pridržavali uputa. Za sada imamo konkretne upute i mi se nalazimo u pripremi mjera koje ćemo ispoštovati apsolutno, jer nama je u interesu da radimo kako treba, nama je u interesu zaštiti zdravlje građana, nama je u interesu zaštiti roditelje male djece koji dolaze na kupalište. Vi svi znate da je kupalište posjećeno sa mamama, tatama, malim bebama, malom djecom, igrališta su danas otvorena i presretni smo zbog toga. Dakle, pridržavati se mjera. Što znači pridržavati se mjera? Mi smo u pripremi da zaista sve higijenske mjere u potpunosti ispoštujemo i da ovaj naš objekt bude jedan ogledni primjerak u cijeloj ovoj državi, da se može odraditi, naravno, sa promjenom ponašanja. Više ništa neće biti kao prije, ali i ovo što mi smjeramo će biti jako dobro i jako pozitivno i mi se nadamo iskreno svima vama, Sišćanima, Petrinjcima, Kutinčanima, svima vama koji želite doći u Sisak, da naravno dođete kavu popit na kupalište i da budete sigurni da ovdje je free zona. Dakle, ova naša prelijepa kupa, ova prelijepa terasa iza mene je free zona za sve one koji žele uživati u ovom ljetu.
šankove pripremamo da ćemo imati zaštitu, dakle fizičku zaštitu između konobara i dakle gostiju. Jedan dio gostiju će sjediti, opet govorim na ovoj terasi iza mene, gdje ćemo ispoštovati ona pravila od 2 metra koja su nam propisana, koja su propisana u tržnicama, koja su propisana u trgovinama. To je dakle taj dio. Sljedeće, svi naši konobari koji budu na šankovima će raditi sa maskama, sa rukavicama. Svi mi djelatnici Šrcu ugostiteljstva ćemo koristiti istu zaštitnu opremu. Osim toga, dodatno vizire će konobari koristiti kada budu izlazili van, kada budu morali ambalažu koju budu skupljali, koja je odvojena u odvojenom prostoru nakon upotrebe gostiju. Znači sve ono prazno što bude išlo u gajbe, što se bude spremalo, će biti u zasebnom prostoru i neće biti u prometu opet onih 4-5 dana, što je vrlo pozitivno i što je vrlo bitno, 4-5 dana u prometu do novog korištenja. Sljedeće što moram naglasiti, danas ima dovoljno, dakle konobari imamo mi 6 ljudi koji su registrirani, koji mogu raditi na šankovima, ne daj Bože da nam se jedan od dvojice razboli, oba dvojica idu u karantenu i naravno da ćete možda čak i mene vidjeti na tom šanku, jer ćemo imati 2 osobe stalno u pričuvi, zdrave osobe koje će biti u karanteni od svoje kuće i mijenjat ćemo se po tjednima, tako da garantiramo da radimo do 1.10. kupalište raspolaže ljudstvom, radnom snagom i radosni smo zbog ovoga. Pozivam građane da, zaista od srca pozivam građane da dođu, to je prvo, a drugo da poštuju pravila, bit će veliki plakati, pravila, naša pravila, gužva neće sigurno biti jer imamo dovoljno prostora, mislim da smo u jako dobroj poziciji što se tiče prostora i da poštuju naša pravila jer, ponavljam, čuvaju naša radna mjesta, čuvaju 11 radnih mjesta ljudi koji rade u Šrcu ugostiteljstvu. Sportske sadržaje, naravno da je zaduženo ŠRC, Športsko-rekreacijski centar. Znam da čekaju odluke civilnog stožera RH, da čekaju odluke vezano uz otvaranje bazena u Željezari, bazena u gradu, gdje smo mi spremni onog časa kada se najavi otvaranje bazena, gdje mi također imamo svoje šankove sa mjerama. Ovo će nam biti probni test, jer nadam se iskreno da će mi inspekcija već prvi dan doći, drugi dan i državne i sve ove lokalne, da vide kako treba raditi i tvrdim da ćemo do 1.10. uspjeti onome što smo naumili. Radno vrijeme kupališta za sada je predviđeno od 12 do 10 do 22, znači svaki dan isto radno vrijeme na kupalištu je šanka, odnosno ugostiteljskog objekta koji koristimo. A prvi dan ćemo izuzetno u 10 sati ujutro se svi skupiti, djelatnici naravno, jer smo presretni zbog toga što otvaramo, u 10 ujutro, dobro došli svi koji šetate i koji boravite sa djecom ovdje na kupalištu. Gradsko društvo Crvenog križa Sisak ovaj tjedan organizira redovite akcije za ribanje krvi, dakle bez obzira na pandemiju i tako dalje, krvi je dalje potrebna oboljenima kao lijek koji može darovati samo čovjek čovjeku. Ovaj tjedan sve nalazimo na raznim prostorima, u restoranu Trattoria, u Crvenom križu, u rafineriji i sljedeći dan, još u petak, biti ćemo ovdje u Crvenom križu i u Sunji. Dakle, sve informacije, ukoliko ste zainteresirani, možete naći na našim stranicama Crvenog križa i na Facebooku. I u ostalo možete nas uvijek nazvati ovdje u Crveni križ Sisak na naš broj telefona. Svako će vam dati radu informaciju kada su akcije darivanja krvi. Možemo reći da je odaziv prilično dobar, što nam je jako drago. Drago nam je da se naši Sišćani odazivaju na našu akciju, a i svi ostali koji se ovdje nađu i da imaju sluha i da žele pomoći ljudima koji su u potrebi. Postoje neke određene epidemiološke mjere koje smo i mi kao i svi drugi dužni poštivati. To znači da ovaj puta je akcija koncipirana nešto malo drugačije. U nekim prostorima nismo bili u mogućnosti organizirati akcije iz razloga što su prostori prilično maleni i dakle ne možemo poštivati te određene mjere razmaka između kreveta i tako dalje.
Pa smo sad malo, evo, već sam spomenula, u Crvenom križu smo, u tratoriji smo, u rafineriji smo, tamo gdje su prostori malo veći, gdje se može taj razmak epidemiološki i ostali, radi sigurnosti ribatelja i da se oni osjećaju sigurnije i da ispoštujemo sve mjere koje se od nas traže. Dakle, u potrebi smo za svim krvnim grupama, to su i pozitivne i negativne krvne grupe. Procedura je uglavnom ista, kao što je i do sada bila. Jedina razlika je ta što, eto, moramo ponovno, kažem, paziti na taj razmak. Svakom darivatelju krvi prije ulaska u samu prostor gdje se krv daruje, špricaju se ruke dezinfekcijskim sredstvom, unutra se obavlja kontrola željeza u krvi, postoji jedan upitnik koji darivatelji ispune, odnosno ili ispunjavaju zajedno sa liječnikom. Liječnik uobičajen pregled radi uz određena pitanja koje mu postave i ono što je još novo, svakom darivatelju krvi mjeri se temperatura. Sav ostali postupak je isti kao i do sada, kao što smo uvijek poslije toga, ako liječnik odredi da je davoc može dati krv, dalje on ide na krevet, daje se krv, ide punkcija, nakon punkcije idu malo soka, određen poklon ili nekakav obrok i evo to. I veliko hvala, naravno, svakome. Slobodno prije darivanja krvi nešto pojedite, pijte puno tekućine, što je jako dobro i prije darivanja i naravno i poslije darivanja. Dobro se naspavajte i sada, ako je, znate već i sada i sami, ako je, ste bili u samoj izolaciji, da nije uputno da dolazite. Ako ste došli prije nekakvih 15 dana iz neke druge zemlje, isto tako ne. I naravno svatko tko dođe dati krv, ako nije nikad do sada darivao krv, uza sebe treba imati osobnu iskaznicu i zdravstvenu iskaznicu. I isto tako, ako postoji knjižica darovatelja krvi, u redu je da se ponese, jer lijepo je da se ipak to evidentira. Na web stranici i na službenoj Facebook stranici galerije, osim digitalnog arhiva gdje smo se posvetili Štriglu, Štrigl nam je prisutan i u kući Štrigl, dakle radovi na kući Štrigl i dalje traju. Mi smo se odlučili u ovom periodu zaista dati iscrpno izvješće o svim do sada provedenim radovima. Dakle, nakon ove zaista velike investicije od strane grada Siska, koji je to kao grad prepoznao kao jedan zaista relevantan projekt u kojeg želi uložiti i kojeg zaista želi završiti i učiniti dostupnim svima vama, dakle cijeloj javnosti. Mi smo sad u roku ovih 2 godine zaista puno toga napravili u kući i zaista se nadamo isto tako da će kroz naredni period ta naša kuća Štrigl sa stalnom prezentacijom donacije Slavi Štrigla gradu Sisku, da ćemo je učiniti čim prije dostupnom javnosti. Dakle, za sve vas koji to još uvijek ne znate, dakle, kuća Štrigl je rodna kuća našeg umjetničkog doajena, u kojoj je sada u tijeku adaptacija, dakle, u muzejsko-galerijski prostor. Radi se, dakle, zaista o jednom autentičnom prostoru obiteljske kuće koja će s jedne strane kroz stalni postav predstaviti zbirku Štrigl i tu Štriglovu donaciju gradu, ali u tom autentičnom prostoru obiteljske kuće, dakle, obitelji Štrigl. Međutim, kao sastavni dio te kuće Štrigl je i njegov atelje, koji se nalazio svojevremeno, dakle, na adresi Stjepana i Antuna Radića broj 42. I mi smo, nakon što je Štrigl poklonio sve te predmete koji su se nalazili u atelje u Gradskoj galeriji Štrigl, mi smo ga prenijeli u naš sada privremeni depo. I međutim, u to vrijeme, dakle, neposredno prije preseljenja, atelje je u cijelosti, u potpunosti snimljen i mi smo, snimka će naravno i biti sastavni dio postava u kući Štrigl, međutim, evo sad, ovaj period smo iskoristili da vam i snimku tog ateljeja učinimo dostupnom, tako da atelje također možete pogledati na našoj Facebook stranici da vidite kako izgledao jedan od
pa ja vjerujem jedan od najmanjih umjetničkih ateljeja, a u kojem su nastala zaista neka od najrelevantnijih dijela iz Štriglovog opusa.